Hoćeš da ti dida pjeva? Kako? Ruke mijem, pa se smijem, ruke, ruke mijem. Kako Ava pjeva? Zgodno? Da. A ko ljepše pjeva, Ava ili dida? Ava. A kako baka pjeva? Ruke mijem, pa se smijem, ruke, ruke mijem. A kako dida pjeva? Dida? Ruke mijem, pa se smijem, ruke, ruke mijem. Ava? Ti ko mala ptičica pjevaš, jel? Da. A zima ti je? Da. Zašto? Ha? Zašto ti je zima? Puše vjetar. A puše vjetar, pa baka je otvorila prozor. Jel da? Da. Pa je propuh. Pa jarca mu pečenoga, šta trebamo narediti? Očuvala. Da se nakis. Šta trebamo narediti? Teško, ajde idemo skupa. Ajde. 1, 2, 3. Sad više nije zima. Ne. Nije. Evo, jesmo popravili sve. Da. Sad se ne moraš u deku zamatati. Aha, Norijada, sad počinje sa biciklom.